Poštovani predsjedniče, tražim stanku u ime Kluba Mosta. Želim upozoriti da nakon ovoga glasovanja o ovom prvom čitanju prijedloga zakona o igrama na sreću, nazovimo to pravim imenom, mogućnosti kockanja, kockanja sa budućnošću naših mladih i u konačnici naše države, doći će na red i drugo čitanje. U njemu očekujemo da se napravi korak još jedan naprijed, da se ukinu svi kladomati u svim ugostiteljskim objektima. I to je ono što smo tražili za vrijeme cijele rasprave. Kladomati su najveći reklamni pano. Kladomati su prvi kontakt sa kockanjem naših adolescenata, onih kojima bismo mi trebali ostaviti budućnost naše države. A usput rečeno, u odnosu na primjer na Kanadu, imamo 6 puta veću učestalost ozbiljnih psiholoških tegoba kod naših mladih, kod maloljetnika koji po današnjem zakonu ne bi smjeli pristupiti uopće kladomatima, kladionicama. 13%. 50% ima određene navike glede kockanja. Zato smatramo da kladomati se trebaju trajno i bez rasprave ukloniti iz svih ugostiteljskih objekata. I nadam se da tu neće biti pogreški i slučajnih omaški i branjenja tih omaški kao što smo to mogli vidjeti na ovom posljedicama samita u Dubrovniku, gdje se navodno brani Andrej Plenković kako je bilo dobro što je Vučić došao i opalio mu šamarčinu usred Dubrovnika. Ili kao što se govori da je Vučić eto beznačajan, pa nema potrebe reagirati na njega. Da je beznačajan, reagiralo bi se na njega. Hvala. Očekujemo lijepa. Isto to za ovaj Stanka novi zakon. Stanka je odobrena. Izvolite dalje, kolegice Kekin. Hvala vam puno. Poštovani, tražim stanku u ime Kluba Možemo u trajanju od 10 minuta kako bi još jednom upozorila na to da je prijedlog izmjena i dopuna o kojem danas glasamo, da on i dalje dozvoljava kladomate, da i dalje dozvoljava da slavne osobe, nogometaši primjerice, pozivaju na kockanje sa svojih društvenih mreža i da i dalje ne odmiče kladionice i kockarnice od vrtića i škola. Znate li, kolegice i kolege, da 80% kockara razmišlja o samoubojstvu? 80%. Znate li da 13% srednjoškolaca pokazuje simptome iz kruga ovisnosti? Lede li vam ta dva podatka zajedno krv u žilama? Jer meni doista lede. Apeliram, kolegice i kolege, da se podsjetimo što je naš zadatak u ovom zakonodavnom tijelu. Naš je zadatak da donosimo zakone u javnom interesu, ne da tražimo kompromise kako se moglo čuti između javnog zdravlja i interesa priređivača igara za sreću. Kakvi truli kompromisi oko zdravlja naše djece? Kladomati su mjesto na kojem se naša djeca regrutiraju. Kladomati kockanje normaliziraju. Kladomati onim ovisnicima koji su teškom mukom postigli ozdravljenje, to isto ozdravljenje ugrožavaju. Mnogi od vas u vladajućoj većini apelirali ste da se maknu kladomati. Apeliram ponovno na vas da do drugog čitanja barem maknete kladomate. Ne morate slušati mene, slušajte struku, slušajte građane. Imamo peticiju na našim stranicama, već ju je potpisalo više od 8000 građana. Oni među vama koji misle da treba maknuti kladomate, ako nemate utjecaj na svoju stranku, potpišite i vi peticiju. Pozivam sve građane da potpišu peticiju i da zajedno zaštitimo zdravlje naše Hvala vam djece. Možemo nastaviti? Kolega Petrov, možemo nastaviti dalje? Hvala vam lijepa.